premda je ustanovljen uoči muke Isusove na veliki četvrtak. Tada kada je Isus sabrao na posljednju večeru svoje apostole. Ali crkva, zaokupljena od tajstva Hristove muke, želi na poseban svečani način proslaviti tu tajnu, a to je tajna života, to je tajna dobrote i to je tajna ljubavi Božje koja je razlivena na ovaj svijet i na ovoga čovjeka. To je stvarnost koju Bog, Isus Hrist, ostvaruje po svećeniku kroz sva vremena i za sva vremena do konca svijeta, kada po ljudskim slavim rukama svećenika prihvaća taj kruh u svoje ruke i to vino u svoje ruke i tada silazi nebo i postaje kruh, tijelo i vino krv Hristova. To je ta trajna prisutnost koju je Isus rekao na posljednjoj večeri: ovo činite meni na spomen. A na danu zašaša svojega na nebo, kada je rekao je odlazi k Otcu, mome i vašem, da vam pripravim mjesto, ali im je dao nadu i rekao: ja vas ne ostavljam siročad, ja ću ostati s vama do konca svijeta. To je njegova prisutnost među nama, u otajstvenim prilikama kruha i vina, ta prisutnost za sva vremena, do konca svijeta, dok se ne rodi novo nebo i nova zemlja, gdje će nam se Isus Hrist objaviti u punini svoje slave, u vječnosti, u nebu. Jer tamo gdje je Isus, tamo je nebo.